Dobar dan, dragi polaznici, pete po redu online likovne radionice Doma Marina Držića. Zbog nemogućnosti održavanja radionice u fizičkom smislu, radionica Svijet Držićevih Indija održava se online. Na dosadašnjim radionicama spomenula sam Držićeva djela, koja su nepresušno vrelo inspiracije generacijama prije nas, kao i nama samima, a nadamo se da će tako ostati i u buduće. Na prošloj radionici razvijali smo maštu, zamišljali neobičnu zemlju Indiju, njen pejzaž, životinje koje ondje žive, ljude nazbilj, ljude nahvao, naučili ponešto o bojama te oslikali našu zdjelicu. Na današnjoj radionici napravit ćemo pločicu koju ćemo objesiti na zid kao sliku. Za podlogu će mi poslužiti daska za rezanje. Pripazite da vašu pločicu ne oblikujete na podlozi rađenoj od materijala koji previše upija vodu. Ako vam je podloga, na primjer od kartona, moguće je da će upiti vlagu i pločica se na takvoj podlozi može iskriviti. Za podlogu možete koristiti dasku za rezanje, kao što ja koristim, na primjer drvenu ili plastičnu. Podlogu prekrijemo najlonom. Koji učvrstimo sa stražnje strane selotejpom. Na nju dodajemo dio po dio unaprijed pripremljene papir maše mase. Kako se priprema ova masa možete se prisjetiti u drugoj epizodi. Služimo se pritom žlicom jer će proizvod tako biti uredniji i kompaktniji. Vrlo je važno ponovo napomenuti da je pretanki proizvod podložan lakšem pucanju, te je veća mogućnost da će se iskriviti, dok se deblji proizvod duže suši. Pripazimo da je pločica ujednačene debljine. Pripazimo također i na rubove. Površina mora biti što zaglađenija, tako da ne bi došlo do pucanja.
Ne smijemo zaboraviti probušiti rupice dok je masa svježa, jer ćemo kroz njih provući konop na kojem će visiti pločica. Dogodi li vam se ipak da zaboravite probušiti rupice, konop naknadno možete na poleđinu zalijepiti vrućim ljepilom. Probušili smo 2, a ne 1 rupicu iz razloga što se pločica tako neće ljuljati na zidu. Sljedeći korak je sušenje na prirodnom zraku. Vrlo je važno napomenuti da se ne suši u pećima fenom ili drugim mehaničkim putem zbog velike opasnosti od pucanja. Nakon što se smjesa osušila, odvojimo ju od najlona. I obrusimo brusnim papirom. Posebnu pozornost posvetimo rubovima. Sitne čestice koje smo ubrusili eliminirati ćemo kistom. Pločicu smo obrusili i sada je djelomično zaglađene teksture. Vi ju možete napraviti glatkom koliko želite. O osnovnoj podjeli boja i njihovom miješanju govorili smo u prethodnoj 4. radionici. Ukoliko se želite prisjetiti, pogledajte ju ponovo. Prisjetit ćemo se naše teme, a to je Indija. Naslikat ćemo naše viđenje neobične Indije. Olovkom ćemo skicirati željeno. Olovka se neće vidjeti jer su boje pokrivne. Kad smo gotovi sa skiciranjem, možemo početi sa oslikavanjem. Počinjemo s oslikavanjem. Prvo krenemo sa pozadinom, sa većim plohama. S obzirom da je dosta tamna podloga, mi ćemo je za početak posvijetliti. Za veću plohu uzmete veći kist, a za manje detalje manji.
Danas smo izmodelirali pločicu, zidnu sliku. Obrusili smo ju i oslikali. Nemojte se zabrinjavati što se pločica duže suši, masi treba nekoliko dana za stvrdnuti se. Sljedeći put ćemo provući konop kroz rupice na pločici, te tako napraviti zakačku kojom se slika vješa na zid. Prelakirat ćemo zdjelicu i pločicu zaštitnim lakom, te od preostale papir maše mase napraviti kugle za nakit. Do tada lijep vam pozdrav i vidimo se.